Dobar dan, srdačan pozdrav svima i dobrodošli, pratite Dišpet u programu Televizije Dalmacija. Danas dva gosta, jedan je Dajan Savićević, sportski direktor Vaterpolo kluba Jadran, drugi je Dino Sinovčić, naš paraolimpijac. Imamo i tri priloga, jedan govori o proslavi titule Jadrana na Poljudu, drugi prilog govori o postavljanju pločica za paraolimpijce na zapadnoj obali, a treći prilog govori o ekipnom A i B prvenstvu Hrvatske u plivanju. Vaterpolo klub Jadran prvi je put u neovisnoj Hrvatskoj osvojio titulu prvaka Hrvatske u vaterpolu. Peta odlučujuća utakmica na Poljudu, sjajna atmosfera u malom bazenu i pobjeda 11-8. Najprije prilog. Konačno su vaterpolisti Jadrana podigli pokal kojeg su toliko dugo čekali. Nikada prije nisu bili prvaci Hrvatske, a dva puta su bili prvaci Europe. Jug je prva Hrvatske bio čak 17 puta, ali naslov ove godine nisu uspjeli obraniti. Furiozno je krenuo Jadran, poveo 4-0 i do kraja susreta nije ispuštao vodstvo. Jeste li nakon 4-0 pomislili, bit će to sad lakša utakmica nego sve do sada? U nijednom trenutku nisam to pomislio, jer sam znao da mi imamo određene rupe u igri koje su se pokazivale ranije i prije. Lakše smo prešli taj prelaz s tom rupom od tri gola koja smo primili, s takvom prednošću koju smo ranije ostvarili. Nisam se u nijednom trenutku opuštao, pa čak i na 11-8. Čestitam na uspjehu, kako ćete proslaviti? Ovo je prva Jadranova titula u Hrvatskoj. Ne, znam, moram se prvo smiriti ovako, pijem pobjedom, bilo bi glupo da išta sad govorim. Ne. Jug je prijetio samo u drugoj četvrtini, tijekom susreta nije uspio stići domaće vodstvo. Domaći vratar Marcelić sjajno je branio, a iz redova Jadrana istaknuo se i Burić s 4 pogotka. Jerko Marinić Kragić ponio je epitet najboljeg strijelca prvenstva. Kakav to imaš trofej? Evo, ne znam više gdje ću sa njima najbolji strijelac, ali mislim stvarno nije to važno. Osjećaj, čudo, prvi naslov kod Hrvatske, donijeli smo to u Split napokon, sad će pokrenuti lavinu tih trofeja, da ide sada KK Split i kad idu posla, tako da završimo ovu godinu na najbolji mogući način, onako kao Split to samo i zaslužuje. I Ratko Rudić je davno igrao za Jadran, radovao se sinoć splitskom trijumfu. Pa, naravno da ja sam ušao sa određenim emocijama u ovu utakmicu, želio sam zaista da Jadran u svom gradu osvoji prvenstvo Hrvatske. To je poslije osvajanja reprezentacije prvenstva Europe u Splitu, znači drugi veliki splitski rezultat, a mislim da je to dobro i za hrvatski vaterpolo, da bude jedna konkurencija između ovih jakih klubova, a naravno i za splitski vaterpolo koji uvijek ima veliki potencijal mladih igrača i nadam se da će doći novi i nove snage u sljedećih godina. Emocije nisu skrivali kapetan Anđelo Šetka, kao ni sportski direktor Dejan Savićević. Ajme, nemam komentara. Hvala svima, hvala prvenstveno igračima u ovdje, kolegama, prekrasnim publici, ljudima u klubu, svima vama i ajmo. Komentar Dejo, velika pobjeda, konačno. Konačno sam doživio i taj dan da budemo prvaci. Posle i samostalno se vlasno. Svaka čast igračima i ovoj divnoj publici. Još jedno bravo svi. Na koncu rezultat je bio 11:8 za Jadran, potpuno zasluženi trijumf protiv Juga. Slavlje Splićana proteglo se duboko u noć, konačno su Jadranaši osvojili prvenstvo Hrvatske. Vidjeli smo kako je to izgledalo na Poljudu prošli tjedan, a sa nama u studiju je Dejan Savićević, sportski direktor Jadrana. Čestitke na tituli, konačno. Konačno, hvala vam na iskrenim čestitkama. Napokon smo doživjeli taj dan da ta titula prvaka Hrvatske koja nam je nedostajala dođe u naš grad i mislim da smo s tim zaokružili ovaj jedan ciklus koji smo započeli ima 7 godina.
Da. Od 2000. Počela je vladavina Juga, oni su do ove godine čak 17 puta bili prvaci države. Pa to ste u pravu. Jug je jedan vaterpolski, možemo ga nazvati, Real Madrid, gdje cijeli grad stoji iza tog kluba sa izuzetno moćnim ljudima unutar strukturom, igračima. Jednostavno imaju taj jedan kontinuitet rada, rezultata koji nije, vidite sami, nije lako to pobijediti. Mi smo morali uložiti ogroman napor, trud, trebalo nam je i dosta vremena da bi uspjeli uopće konkurirati Jugu, njihovoj toj momčadi, i na sreću smo uspjeli. 4-0, krenulo je furiozna utakmica, ja sam pomislio, a to ne može Jug stići. Ma, 4-0 vam je rezultat, mene uvijek vraća sjećanje, 4-0, 89. godina, prvenstvo tadašnje bivše države na Zvončacu, zadnje prvenstvo, 4-0 vodi Mladost, ima pobjedu u Zagrebu, 4-0 praktički vam ne znači ništa. Mi smo tih 4-0 stigli, prestigli, poveli 9-4. Tako je ova utakmica. Mi smo poveli 4-0, međutim, niko nije od nas smatrao da je utakmica završena. Imate šansu za 5-0, ne iskoristite. Jug sa stvarno kvalitetnim igračima, kvalitetnom momčadi se u tren vrati na 4-3 i onda ide utakmica se u rad živaca, gol za gol, gol za gol. Ko će prije popustiti, na našu, neću reći sreću, na našu kvalitetu. Mi smo se othrvali tom uraganskom udaru Juga i uspjeli smo privesti utakmicu kraju, odlijepili smo se na 10-6 i fešta je mogla početi. Da. Još ostaje jedna utakmica u Ligi prvaka protiv Hanovera na Poljudu i sezona je zaključena. Da, to je zadnje kolo Lige prvaka u kojoj smo ostali, nažalost, na taj jedan bod, jedno mjesto kratki za taj finalni turnir koji će se održati u Beogradu krajem mjeseca svibnja. Mogu reći da nismo imali sreće, imali smo i taj utakmicu protiv Grka, 10-8 vodstvo, jedna stativa da odemo na 11-8, nažalost nas odvela u neriješen rezultat koji nam nije bio dovoljan za prolaz u tih 8 najboljih momčadi Europe, ali smo mi, možemo reći, zadovoljni sa našim igrama u Europi, gdje su nam pokazali da možemo konkurirati svim najboljim momčadima, kao što su pro rekao Barceloneta, Olimpijako, znači nismo igrali tu nikakvu podređenu ulogu, praktički imali smo i odličnih utakmica, što nam daje jedan zalog za budućnost i na samom obvezu da i u idućim godinama pokušamo u Europi napraviti nekakav bolji rezultat nego što je to bio ove godine. Veliki comeback. Pa da, to ste u pravu, nije lako, znači mi paralelno u prvenstvu Hrvatske u regionalnoj ligi koju igramo, koja je vrlo zahtjevna, u prvenstvu, znači u kupu Hrvatske, kontinuiramo, radimo, razvijamo se, znači nije to samo prvenstvo, vi morate imati jednu široku bazu igrača, kvalitetne igrača koji vam mogu podnijeti te sve napore uz njihove reprezentativne obveze, to je zahtjevno sami njima, a i nama koji ih tu pratimo. Ne možete vi reći sad ću ja igrat prvenstvo, neću igrat Europu, neću igrat kup, jednostavno to je takav sustav takmičenja da vi morate paralelno igrati utakmicu za utakmicu, trening po trening, da bi bili šta bolji, da bi vam to u konačnici dalo nekakav rezultat. Držim da će Hajduk osvojiti kup, ali isto tako držim da će KK Split osvojiti prvenstvo isto nakon dugo godina. Ovo će biti dobra godina kolektivnog sporta u Splitu. Isto tako, djevojke igraju odlučujuću utakmicu protiv Mladosti u srijedu. Pa, na tragu vaših riječi, Split je, znamo, najsportskiji grad. Split živi za sport, živi Split za titule, ali Split to su djeca, to su, znači, ovaj sami sportski rezultati, to je vrh jedne sportske piramide. I meni je drago što mi u gradu našem posebnu pažnju posvećujemo tom sportu, jer je to budućnost, to je naša djeca. Mi uglavnom težimo da tu budu promotori Splita, su naši olimpijci, naši vrhunski sportaši, osvajači medalja. Međutim, mi nećemo tu zaboraviti sve benefite koje nam sport daje u socijalizaciji, znači u stvaranju radnih navika. Znači, to je jedna piramida, jedan temelj društva koji mi svi skupa u našem klubu, a kako ste rekli, u KK Split i u Hajduku, jer ovaj, znači, taj
što se kaže, sport daje jedne temelje, osnove da bi taj grad živio, da bi ti ljudi ostali u gradu, da bi doprinijeli razvoju tog grada i to je taj bit. A ovo je samo vrh te piramide koje nas sve u jednom trenutku razveseli da pokažemo toj djeci da šta je pravi put u životu, da je pravi put sport i da je taj, da to ima smisla. Da, rad, red, disciplina, odricanje. Hvala Dejanu Savičeviću, sportskom direktoru vaterpolo kluba Jadran. Mi ćemo sada vidjeti kako je priređivač plivački klub Jadran na velikom 50-metarskom olimpijskom bazenu organizirao ekipno A i B prvenstvo Hrvatsko plivanju koje se održalo proteklu subotu i nedjelju. Dejo, hvala. Hvala vama. Evo priloga. Cijeli vikend se pjenio olimpijski bazen na Poljudu. Iz 18 hrvatskih plivačkih klubova, 224 plivača i plivačice borilo se na A i B ekipnom prvenstvu Hrvatske, kupu Ivana Varvodića. Plivački klub Grdelin iz Splita bio je najbolji u B konkurenciji plivača, dok su u istoj kategoriji bile najbolje plivačice Primorja. Prvaci A ekipnog prvenstva države su plivači Mladosti iz Zagreba. U Metropolu se iz Jadrana još u rujnu prošle godine preselio Marin Mogić. Za klub sa Save počeo plivati u travnju ove godine. Marin Mogić odnedavno je zamijenio Jadranovu kapicu u onom Mladosti. Kako je u Zagrebu, jesi li zadovoljan? Prezadovoljan. Napravio sam malu promjenu nakon 9 godina Jadrana. I za sad sve ide po planu, ide sve kako treba. Jesi li zadovoljan plivanjem ova dva dana u Splitu? Pa s obzirom da sam tamo završio zadnji teški ciklus prije leta i da sam poprilično umoran i dalje neoprijan, skroz je okej. Ispala su ove zadnje dvije trke i imamo popodne završiti štafetu i vidjet ćemo za tri tjedna što smo napravili. Očekivanje od ove sezone? Svjetsko prvenstvo u Fukuoku. Što možemo očekivati? Da se vratim tamo gdje sam bio. Na A ekipnom prvenstvu države najbolje su bile plivačice Mladosti. Tako su Zagrepčani i bez premca najbolji klub. Dobar je bio i splitski Grdelin, za kojeg pliva Jere Hribar. Jere Hribar, član splitskog Grdelina, koliko si zadovoljan današnjim nastupima i što si sve plivao do sada? Pa, bilo je dobro. Pliva sam pista ležno i pista delfin. Pomalo zadovoljan, pomalo nezadovoljan. Ostala mi još na peta i to će se da potrovi da bude dobro. Jesi zapravo zadovoljan cijelim natjecanjem i svojim klubom? Pa da, kao ekipa smo za sad prvi, imamo 600 boda prednosti, bilo bi super da tako i nastaje. Za splitski Jadran proteklog je vikenda nastupila i mlada Klara Tokić. Pa evo, super je sve, atmosfera je stvarno super i sve mi se baš sviđa i prijela sa 400 i 800 slobodno i 205 i sad čega neće mi. Jesi zadovoljna svojim nastupom ova dva dana? Pa mogla je biti bolje, ali tu je sve neki rezultata, moj kraj bolji, tako da je. Uzbudljivo je bilo na Poljudu prošli vikend. Vidjeli smo zanimljive utrke i dosta mladih i perspektivnih plivača. Kao priređivač natjecanja iskazao se plivački klub Jadran iz Splita. Još imamo jedan prilog prije nego što u studiju predstavimo Dina Sinovčića, a to je postavljanje pločica na zapadnoj obali za paraolimpijce, gluhe i nagluhe osobe koji se bave sportom, postižu renomirane rezultate. Ususret 15. obljetnici dvostrukog zlata u Pekingu na paraolimpijskim igrama, pločicu sa svojim imenom na zapadnoj obali dobila je paraatletičarka Antonija Balek. Splite moj. Nema šta više reći nego vidite Splita i doći sa dva zlata iz Pekinga, sa svjetskim rekordima. To treba doživiti i onda znadete kako se osjećate. Biti u svom gradu i doći sa zlatom, sa svjetskim rekordima. Atletika, to je kraljica sporta. Moram jednu stvar reći, koliko god bilo nekima, možda sad u ovom momentu nebitno,
ali Peking i Atletika ASK Split. Antonija Balek i Blanka Vlašić. Dva prezimena koji će grad Split uvijek pamtiti i buduće generacije poštovati i nastaviti našu tradiciju. Jer smo se izjednačili. Kako s rezultatom, kako sa financijskim potporama, tako i sa ovim pločama i priznanjima od svih vas. A pamtit će se i uspjesi Dina Sinovčića, koji je također dobio svoje mjesto na najljepšoj splitskoj šetnici. Da smo dočekali ovaj dan, osjećam se izuzetno ponosno i sretno što smo ovdje na ovom mjestu, što smo konačno napravili taj korak gdje smo ravnopravni ispred, kao i sportaši bez invaliditeta, odnosno naši olimpijci. Nadam se da ovo je neki putokaz za dalje kako bi trebalo se odvijati situacije i svaki sportaš s invaliditetom koji bude osvojio medalju da bude ovdje, jer tu zaista i pripada. I eto, iskreno, ja govorim nekada je možda ovo moja najveća pobjeda što se tiče u životu, da smo uspjeli konačno biti ravnopravni u društvu, a i pogotovo u našem gradu koji je najsportski grad na svijetu. I izuzetna čast da mogu biti dijelom toga. Svoje ime na zapadnoj obali od sad ima upisano i najbolja hrvatska parastolno-tenisačica Anđela Mužinić-Vincetić, koja je ove godine osvojila zlatnu medalju na Montenegro Masters Para Open 2023. turniru u Podgorici. Pa moji dojmovi su stvarno prekrasni, stvarno sam ponosna i sretna, jer iza ovoga su je stvarno puno odricanja, puno ulaganja, treninga, napora, ali na kraju se sve zaokruži. Prvo kreće s obitelji koja vas uputi prema sportu, trenerima i ekipi koja vas stvori kao sportaša i na kraju s ovakvim priznanjima je stvarno zaokruženi krug i jedna velika cjelina. Planovi su ove godine, imamo europsko prvenstvo u Sheffieldu. Realno već jesam plasirana za Pariz sljedeće godine. Moram još odraditi turnire koji su zapravo faktori koje moram ispuniti. Što se tiče rang ljestvice, ja sam unutra pošto sam druga na svjetskoj rang ljestvici, tako da je plan što bolje se pripremiti za Pariz sljedeće godine. Zasluženo ploču s imenom ima i paratekvandoaš Ivan Mikulić. Ovo je, rekao bih, koji jedan spomenik nama sportašima, svakom posebno. Za svoje uspjehe, evo, borili smo se i realno da dođemo do ovoga zajedno sa olimpijcima, evo, i mi zajedno sa sportašima gluhih dobili smo ploče, evo, presretni smo, nema, jednostavno, ne znam šta bi rekao, ali ipak ne mogu reći ni gesta, ali je lip značaj jedan za nas i za cijeli parasport, evo, jedan korak naprijed prema ravnopravnost. Do kraja godine imamo europsko prvenstvo, svjetsko prvenstvo i dosta Grand Prix-eva, tako da računamo to odraditi maksimalno, znači što možemo najbolje. Najveći cilj, naravno, svjetsko prvenstvo i iduće godine Pariz. Iako, evo, šta očekujem od ove godine, teško je bilo reći, očekujem koji je uvijek najbolje, nadam se, finalima, ali cilj mi je dugoročni Pariz, to mi je, znači, da odradim to kako treba, pa ovo može sve u uvodu. Nek ide slobodno sve u uvodu, nek Pariz bude kako treba, nek se dan posloži, sve, ja sam prezadan. Uspješni sportaši s invaliditetom iskoristili su priliku i za progovoriti o pristupačnosti Splita za njih. Tek krenuli, ja bih rekao, ima još jako puno posla. Po meni dosta je problema, treba se uhvatiti i ukoštati s njima i da danas sutra budemo i grad najbolji po tom segmentu, da budemo pristupačni za sve osobe s invaliditetom. Na zapadnoj obali od sada ćete tako vidjeti imena paraolimpijaca i gluhih sportaša osvajača medalja. Ovim činom postavljanje ploča za sve dobitnike olimpijskih medalja smo sve naše sportaše, vrhunske sportaše stavili na istu razinu. Čestitam svima njima, prvenstveno članovima njihovih obitelji koji su na njih posebno ponosni, članovima njihovih sportskih društava i organizacija čiji je to isto tako uspjeh, a isto tako zahvaljujem i čestitam svima onima koji su sudjelovali u realizaciji ovog projekta. Realizacija projekta je trajala 17 mjeseci, a ploče su postavljene na zapadnu obalu inicijativom predsjednika splitskog SDP-a, ujedno i splitskog gradskog vijećnika Davora Matijevića. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u još jedan Dišpet. Ovoga puta s nama je Dino Sinovčić, paraolimpijac. Dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan i hvala na poziv. Prije svega i tvoje ime između ostalih pronašlo se sad na zapadnoj obali. Koliko ti to znači i koliko je zapravo truda i rada bilo iza toga?
Pa znači mi jako puno, možda čak i najviše u životu bilo koji, mislim već sam spomenuo da je to možda moj najveći uspjeh životni, ja moram reći što se opet tiče i sporta. Jako sam ponosan i sretan što smo napravili jedan korak prema izjednačavanju i ravnopravnosti i sportaša bez i sportaša sa invaliditetom. Taj dan stvarno je bio poseban i kad shvatiš da je to za povijest i da će vječno biti upisano dole, onda to daje još jednu težinu. A koliko rada iza toga, jako puno, mislim, iduće godine će biti 20 godina karijere, što je onako dosta, ali evo još se ne dan, pa ćemo vidjeti odraditi još iduće godine igre i onda donijeti odluku. 20 godina, ipak pozamašna je to brojka, hoće li biti nekakva određena proslava, ima li nešto u planu ili ova ploča možda nekakav vrhunac i nekakav pečat? Pa, pošto nismo znali kad će biti te ploče, da je bilo u nekom drugom trenutku, možda bi rekao da je vrhunac i pečat. Međutim, pošto me čeka iduće godine opet paraolimpijske igre u Parizu, nadam se da neće biti pečat, da ćemo ih morati mijenjati vrlo brzo zbog neke nove medalje u budućnosti. Ali što se toga tiče, već se malo proslavilo taj dan, međutim, nemamo puno vremena za slavlje, treba opet nastaviti raditi, vrijeme leti. I ove godine opet nas očekuju velike stvari i sve je zapravo podređeno idućoj godini. Zasigurno da svi oni koji su bili uz tebe, ponajprije tvoja obitelj, da su i oni bili takako ushićeni kada su vidjeli tu ploču. Daj malo nam ispričaj te nekakve prve reakcije. Pa stvarno su oduševljeni bili, kažem. Čak i nisi svjestan toga dok ne počne ta ceremonija, dok se ne počne događati to i onda shvatiš da si nešto ostavlja, neki trag u povijesti i trag u našem gradu. U gradu svi znamo da je najsportniji grad na svijetu i ako ovdje nisi priznat ne vrijediš puno. Jednostavno iz tog razloga i svega ono što sam prošao cijeli život i moji roditelji koji su odvojili dobar dio života da bi se mogli posvetiti meni, i kad vidiš da i tim ljudima to neizmjerno znači, onda to je, shvatiš da smo svi skupa napravili jednu jako veliku stvar. E sad, ono što te čeka. Reci nam, koji je zapravo plan, kako funkcionira svakodnevica, treninzi? Teško i naporno, eto šta da vam kažem, ali dobro, to je sastavni dio života, pogotovo sad kad sam počeo raditi zadnje dvije godine, onda je to. Slobodnog vremena nemam skoro ništa i ono malo što imam je isplanirano u minutu. Kažem, uz posao dvokratno radim svaki dan, moram i odraditi dva treninga najmanje dnevno. Tako da teško je i zahtjevno, ali ok, nećemo se žaliti. Ove godine nas čeka svjetsko prvenstvo u Manchesteru 31.7. i sada idem u Zagreb na 3 tjedna pripreme. Nakon toga 7. mjesec idem 2 tjedna na Tenerife, isto na pripreme, i onda nas očekuje Manchester i nadat se i pokušat ponovno obrani zlato po treći put. Sad kad čujem sva ta putovanja koja te čekaju, meni to zvuči kao neki super godišnji odmor, kao odlične destinacije. S druge strane, to baš i nije tako, makar ono što imamo prilike čuti. Pa daj nam sad otkri detalja. Ima li vremena i za nekakav odmor i za razgledavanje destinacije kad dođeš? Pa evo recimo sada kad sam spomenuo Tenerife, bit će ok, je to 2 tjedna i bit će dovoljno vremena, imamo i rentakar pa se nadam da ćemo nešto uspjeti vidjeti okolo. Ali većinom na ovim natjecanjima to traje 10 dana i sve je podređeno tome i stalno smo ili u hotelu ili na bazenu. Jer kako ja volim reći, dođemo po zadatku tamo i znamo šta se očekuje, onda nema puno vremena za neku privatnu zabavu, ali ovako kad se ode na malo duže vremena, onda se uspije čak i nešto pogledati. Znači, 2024. opet se očekuje nešto veliko, opet se očekuje medalja ili? A stalno se očekuje nešto veliko, to nekako sam shvatio, kad ne osvojite, dok ne osvojite nešto, onda je super što se bavite sportom i to je super za zdravlje vamo tamo. Čim osvojite jednu medalju, onda se odmah iduće godine očekuje, odnosno svake godine se očekuje vas, ali to mi je u redu, ja sam na to navika i sam o sebi imam velika očekivanja i mislim da me to i gura kroz život, jer jednostavno ako nemaš velika očekivanja o sebe, onda
nemaš ovaj, šta drugo tražiti u životu, moraš sebe gurat naprijed dalje, tako kako probijaš granice u treningu, tako je, ovaj, uvijek traži sebi neki cilj za dalje i nadam se, to kažem, odraditi još iduće godine te igre, pa ćemo vidjeti kakav će. Opet, moj nekakav cilj je možda osvojiti još jednu medalju više, prošli put je bila bronca, sad ako uspijemo srebro, bit će super. Ako ne, opet mislim da ima... Ako ne, onda zlato. Ali mislim da imam, da sam sam sebi dovoljno dokazao put ovo životu i da sam, a moram reći, ostvario sve svoje ciljeve koje sam zacrtao i jednostavno ja sam sa svojim životom i sa svojom karijerom skroz zadovoljan. S druge strane imamo i ovu trenersku karijeru. Moram priznati, evo bit ću iskrena, ja nisam puno znala o njoj s obzirom da toliko postoji tih medalja, toliko osvojenih prvenstava, svjetsko, europsko, hrvatsko, bla bla bla. Toliko toga, jako teško, a s druge strane imaš i posao. Je li teško sve to uskladiti s obzirom da si isprečao koliko ti je prepunjen raspored? Pa je, mogu reći da pogotovo radimo dvokratno od 7 ujutro do 11 i popodne od 3 do 7, onda između toga mora nekako naći vremena za trening i kad dođem doma oko 7-8 sati na večer, nema šta drugo nego pojesti nešto i odmor za novi dan. Ali ispunjava me ovaj rad s djecom, to volim, evo još malo pa će druga godina biti od kad sam zaposlen u plivačkom klubu Mornar. Ovim putem se zahvaljujem što mi izlaze u susret prilikom svakog priprema natjecanja, to smo u startu dogovorili, dogod sam ovaj vrhunski sportaš da će me u tom dijelu podržavati i jednostavno eto, mislim da ovaj, stvarno volim to što radim, djeca me ta ispunjavaju, nije mi ništa teško i guštan nekako onako. Isto mi odmor, koliko god to teško zvučalo, ali stvarno se onako relaks za mozak i onako vedri su neiskvareni i stvarno obožavam radi s njima. Kao trener, što je ono što primjenjuješ da si možda pokupio od svojih trenera ili imaš možda neki moderniji pristup? Pa imam malo moderniji pristup, pogotovo što onako neka znam raditi s više kategorija, onda nisu svi ni iste dobne uzrasti, pa se moraš prilagoditi, naravno, ni najmanjima, malo više kroz igru. A ovi veći šta već, kako ja kažem, znam sve baze koje sam ja prošao, onda teško da im to prolazi, to držim u nekoj reguli, da to bude opet nekakav prijateljski odnos, ali da se odradi posao kako ja to volim reći. Ništa, za sami kraj, ostalo mi je samo reći da želimo da se mijenja ova pločica na zapadnoj obali, što drugo. Ja se isto nadam da do godine ćemo već imati razloga za novo slavlje i novu ploču. Hvala ti lijepo na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u emisiji Dič 5 za ovaj put. Do sljedećeg tjedna, lijep vam pozdrav.